Pozdrav svima! Današnji video snimljen je na starom koritu rijeke Drave kod Preloga. Na lokaciju sam dolazio 2 puta u posljednjih nekoliko dana i oba jutra bila su koliko slična, toliko i različita. Kako je bilo prvi dan i kakve fotografije sam snimio, pogledajte u nastavku. Fotografiranje sam organizirao u biti navrat na nos. Znači, imao sam nekakvu ideju da bi možda mogao otići, međutim tek nakon što sam izašao van iz kuće sam uočio potencijal. Oblaci su bili razvučeni tik do horizonta, ostavivši onu usku traku samo između horizonta i linije oblaka praznom, iz koje je izbijalo ružičasto svjetlo, što je bila naznaka da ako sve bude u redu, da će izlazak sunca biti vrlo lijep, a možda čak i spektakularan. Ovo posljednje se nije desilo, međutim imam osjećaj da ću uspjeti izvući barem jednu fotografiju s kojom ću biti jako zadovoljan. Dva koraka od prethodne lokacije, samo u suprotnom smjeru se trebalo okrenuti. Još jedan prekrasan motiv. Ove trave što vire iz vode su lijepe žuto-smeđe boje. Prekrasne su u kontrastu, znači one onako oštre, sa mrazom po sebi, prekrasno su u kontrastu sa mekanom, blago valovitom površinom vode i odrazom oblaka na vodi. Prvi kadar mi je standardno okomiti, širokokutni, gdje ću snimiti tu travu u prednjem planu sa refleksijom i nebom u daljini. Sljedeći kadar bi trebao biti nešto bliži, znači samo trava i refleksija oblaka u vodu. U međuvremenu je sunce izašlo iza oblaka i dodalo malo boje u kadar. I dalje snimam dugu ekspoziciju. Srećom sunce je izašlo, netom prije sam pokrenuo ekspoziciju, pa sam uspio prilagoditi otvor blende, malo sam pritvorio, da mi fotka ne bude preeksponirana. Baš se veselim vidjeti koji će biti rezultat nakon minutu i pol ekspozicije. Drugi put sam na lokaciju došao puno ranije, a dočekao me jednako lijep, ako ne i ljepši izlazak sunca. Prognoza je kao i prošli puta bila točna i ponovno je veći dio neba bio prekriven tankim oblacima, dok je s istoka između oblaka i horizonta ostala tanka linija kroz koju se moglo probiti svjetlo izlazećeg sunca. Moj prvi motiv je ponovno ovaj kamen usred lokve. Ona je još uvijek pokrivena ledom, iako je dosta toplije nego prošli put. I ponovno ću snimiti okomiti kadar sa tom stijenom u prednjem planu, a nebom u pozadini. Prilikom fotografiranja izlaska sunca uvijek nastojim snimiti i stranu nasuprot samom izlasku.
jer se ako su dobri uvjeti, onda suprotno od izlaska sunca se mogu snimiti isto vrlo lijepe fotografije. Svjetlo u pravilu biva prekrasno, sve obiluje onak lijepim pastelnim bojama. Osobito volim pričekati malo nakon izlaska sunca, ako recimo u daljini imam nekakvu šumu ili neka stabla lijepa, onda volim pričekati da sunce se malo digne s horizonta i da ih obasja lijepim onim niskim jutarnjim narančastim svjetlom. A za to vrijeme sam ja još uvijek u sjeni i recimo prednji plan moje u sjeni, tako da mogu napraviti lijepu kontrastnu fotografiju. Ako je nebo pretežno bez oblaka, a u prednjem planu imam nešto što bi moglo odskakati na tom lijepom suncu, onda ću napraviti suprotno. Znači onda ću pričekati da sunce obasja upravo taj prednji plan i opet ću dobiti lijepi kontrast između te narančaste boje prednjeg plana, bilo da je to trava kao u ovom slučaju, ili nekako stablo, nekakav grm, šljunčana obala, što god. Znači nešto što će odskakati onda, što će kontrirati pretežno plavome nebu. Evo, sunce je izašlo i dogodilo se upravo ono što sam predvidio. Kroz rupu u oblacima prosvjetlilo je i obasjava mi sad prednji plan, kao i stabla tamo u daljini, lijepim narančastim svjetlom. Iskoristit ću priliku dok je još uvijek tako i napraviti nekoliko snimaka. Stavit ću odgodu okidanja od 10 sekundi, tako da se maknem iz kadra, da si ne stvaram sjenu na travi u prednjem planu. I uvijek je dobro imati nešto čime mogu pokriti tražilo, jer sad sunce tuče direktno u njega i velika je mogućnost da prosvijetli u unutrašnjost fotoaparata prilikom ekspozicije i na taj način uništi snimku. Što naravno nikako ne želim, pa ću ja to sad ovom krpicom prekriti tražilo. Idemo, 10 sekundi odgode. I ponovi, jer se nisam uspio maknuti iz kadra. Hop, hop, hop. To je to. Super. Mislim da ću se sad još pozabaviti malo sa nekakvim detaljima. I to bi bilo sve onda za danas. Evo, nakon drugog posjeta istoj lokaciji u roku samo par dana,
mogu reći da sam jako zadovoljan snimljenim fotografijama. Danas sam se samo potvrdio da je vrlo dobro za fotografa da često posjećuje jednu te istu lokaciju, jer ona se s vremenom mijenja. Mijenja se zbog nekakvih dugotrajnih procesa poput erozije, mijenja se i zbog kratkotrajnih, znači promjene vremenskih uvjeta, tako da svaki dan jedna te ista lokacija može izgledati potpuno drugačije. Danas se to meni iznova dokazalo i što me ohrabrilo da nastavim s takvom praksom, jer sam prije nekog vremena izgubio u biti motivaciju za fotografiranje. Vjerojatno ste i primijetili nedostatak videomaterijala i fotografija kroz cijelu prošlu godinu. Upravo zbog toga što nisam baš imao vremena odlaziti, a ni želje u krajnjoj liniji na nekakve udaljenije lokacije, a ove što su mi, ajmo reći, pod nosom, sam već toliko puta posjetio da su mi se činile potpuno iscrpljene, znači da sam iscrpio sve motive na njima. No, nisam mogao biti više u krivu i dovoljno je maknuti se 10 koraka od onog mjesta na kojem redovno fotografiram da bi pronašao nove motive. Evo, toliko za ovaj video. Nadam se da uživate u sadržaju koji snimam. To možete potvrditi pritiskom na like ispod ovog videa. Isto tako možete se pretplatiti na moj video kanal kako u budućnosti ne bi propustili nove videe. A ako pak imate nekakvu primjedbu, komentar ili pitanje u vezi videa, lokacija ili fotografija koje snimam, slobodno to učinite u komentaru ispod videa, a možete me kontaktirati i putem društvenih mreža. Hvala vam lijepa na pažnji i na gledanju i vidimo se opet uskoro, nadam se. Do idućeg videa, pozdrav!